Pa evo, kao što sam rekao, razgovarali smo o pitanjima koja su doneko otvorene između naše dvije države. Ovdje zaista želim još jednom da ponovim da, kao što znate, nijedno od tih pitanja ja nisam napravio. Znam da nije ni gospodin Milanović i zaista bih volio i podržavam dijalog, dalji dijalog prije svega između vlada Republike Hrvatske i Crne Gore u narednom periodu kad je u pitanju rešavanje svih otvorenih pitanja. Što se tiče školskog broda Jadran, znate da faktičko stanje govori da je on u ovom trenutku u vlasništvu Crne Gore. Ja mislim da je naša pozicija tu poprilično jasna, ali svakako da smo otvoreni za, na principima dobrosusjedstva i prijateljstva, da otvorimo dijalog na i tu i na svaku drugu temu koja negdje trenutno postoji kao